već nas neće biti. Ni veselje svoje nisu znali kriti. Raselit nas riba, da nas manja ima. Nisu tu ni bili, da će reći svima. Nek tuđinu grizu, roda znati neće. Bez jezika narod nema više sreće. Djeca roda povijest neće znati, potom svoj na svome neće bit Hrvati. One tvrdoj sini svoju povijest piše, to ne može niko prošlo za izbriše. Varaju se i ne misle tako, što se krvlju brani, ne pušta se lako. Ko na tvrdoj stini svoju povijest piše, tom ne može niko prošlo za izbriše. Mi smo tu odavne, svi moraju znati, to je naša zemlja. Tu žive Hrvati. Kroz vimena grupa i kroz ljute boje branili smo časno mi ognjište svoje. Šuvaše na pređi ovu radu grudu, nisu zbog slobode ginuli se ludu. A sad evo opet nova zora rudi, osi dugi lita Hrvatska se budi. Tu na našoj zemlji naš se barjak vije, crve, bijeli, plavi više se ne krije. Tvrdoj stini svoju povijest piše, to ne može niko prošlo za izbriše. Varaju se i ne misle tako, što se krvlju rani, ne pušta se lako. Ko na tvrdoj stini svoju povijest piše, to ne može niko prošlo za izbriše. Odavne svi moraju znati, to je naša zemlja, tu žive Hrvati. Na kamenu tvrdom o tom slova pišu, o stoljeća sedmog, tu Hrvati. Aliba. Poštovani gospodo i gospođe, dragi prijatelji, čast mi je otvoriti ovaj javni prosvjed građanske inicijative Krug za trg, kojim od Gradske skupštine grada Zagreba tražimo da s ovog lijepoga trga ukloni Titovo ime. Ovo je naš sedmi javni prosvjed, a broj sedam je broj punine. Do sada smo organizirali također i niz drugih manifestacija. Danas smo se okupili ponovno jer je Gradska skupština odbila i naš posljednji zahtjev koji smo uputili s ovoga trga u prosincu prošle godine, kada smo se sjećali stotina studenata ovoga sveučilišta. Stotina studenata koje je Tito poslao u smrt. Hvala vam što ste došli. Tito zločinac!
Otpjevali smo na početku predivnu pjesmu s klapom Prijatelji. Ja sam Anđa Lovrić, članica koordinacijskog odbora Kruga za trg. A sada će nam se kratko obratiti članice koordinacijskog odbora Kruga za trg, gospođa Maja Runje i gospođa Zdravka Bušić. Gospođa Maja Runje je koordinatorica naše inicijative. Gospođa Zdravka Bušić nova je hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu. Mi, članovi Kruga za trg, vrlo smo ponosni što je naša aktivistica, gospođa Bušić, europska parlamentarka. Sigurni smo da će angažirano zastupati interese Hrvatske i Hrvata. Sigurno, bravo! Poštovane gospođe, poštovana gospodo, dragi prijatelji, godinama ponavljamo da u hrvatskim javnim prostorima ne smije biti mjesta imenima masovnih ubojica kao što je Tito. Tito zločinac! Kao odgovor često slušamo da su se zločini dogodili samo poslije rata. Tvrde da su se u kasnijim godinama Titove vladavine nizali njegovi uspjesi i dobra djela. Masovni zločinci ni sa kakvim naknadnim uspjesima i dobrim djelima, ako ih i postignu, a Tito ih nije postigao, ne mogu postati osobe koje bi bile drugima za primjer. Drugo, Tito je neistomišljenike progonio tijekom svih godina svoje vladavine. Trajno je kršio ljudska prava. Svi se sjećamo da smo zatvarali prozore kada smo među sobom htjeli govoriti. Tito zločinac! Tito zločinac! Poštovane gospođe, poštovana gospodo, oblikovali smo ovdje bunar smrti kao kontrapunkt Meštrovićevu zdencu života. Zdenac života je ovdje iza nas. On krasi ovaj prelijepi trg. Bunar smrti koji je ovdje ispred nas čini ovaj trg jako tužnim mjestom. On je slika Tita, on je slika Titove vladavine i Titova djela. Bunar je sagrađen od križeva s imenima ljudi koje Titova udba i njegovi komiteti Komunističke partije Jugoslavije koje su lovili i progonili. U istragama, tijekom suđenja, u kaznionicama, mlade su ljude udarali, izvrgavali ih studeni, žeđi, gladi, samicama i okovima. I ubijali su ih. Udarali su ih željeznim šipkama, gušili ih u vodi, vješali o strop da vise na užadi. I trovali su ih. Trovali su i kardinala Stepinca, ali i mnoge, mnoge druge. Hrvatskog rodoljuba Ivu Mašinu ubili su 20. studenoga 1961. godine u ćeliji broj 17 u Staroj Gradiški. Od 1964. do 1967. u Staroj Gradiški stražari su udarcima uz odobrenje udbe likvidirali četvoricu zatvorenika Đuru Siteka, Vjekoslava Balina, Janeza Toplišeka i Zlatka Mejaškog. Dijelove tijela Vjekoslava Balina skupljao je u zatvorskoj ćeliji zatvorenik Rudi Jerak. Rudi Jerak je Franjevac, trećoredac, koji je u to vrijeme također bio u Staroj Gradiški. A zašto, gospodo? Pa zato što je kao i svi drugi želio je Hrvatsku, nije želio komunizam,
nije želio Jugoslaviju. Crvena banda! Crvena banda! Želim vam na ovom mjestu reći da se položaj kruga za trg malo promijenio, jer su se promijenili stavovi stranaka. Kasnije ćemo vam reći, imamo izjave svih stranaka, kakve su pozicije stranaka za sljedeće izbore u gradu Zagrebu. Sada će nam se obratiti prva gošća, gospođa Zvjezdana Znidarčić-Begović. Gospođa Znidarčić-Begović po struci je odvjetnica, angažirana je vjernica i majka je šestero djece. I sama je zbog drugačijega mišljenja i zbog riječi iskusila jugoslavenski komunistički zatvor. Dragi prijatelji, dragi supatnici, ovako vas želim danas pozdraviti ovdje na najljepšem trgu Hrvatske metropole, na najljepšem hrvatskom trgu koji po svom simboličnom sadržaju objedinjuje život, znanost i umjetnost, pred zdencem života kao simbolom svih životnih radosti, pred Hrvatskim sveučilištem kao temeljem humanističkog razvoja, znanstvene misli i formiranja novih hrvatskih naraštaja, pred Hrvatskim kazalištem kao simbolom prostora slobode i kreativnosti. Nažalost, još dan danas, nakon 23 godine od stvaranja slobodne i samostalne Hrvatske države, ime ovog trga još uvijek u sebi simbolizira zatiranje života, zatiranje slobodne misli i formiranja novih hrvatskih naraštaja, te zatiranje svake kreativnosti u najširem smislu. Jer ime maršala Tita u sebi sadrži ne samo pomisao na komunističku diktaturu, već realnost postojanja logora i tamnica, proživljenost progona, likvidacija, te istinu o zločinu protiv čovječnosti i genocid koji je režim maršala Tita počinio s predumišljajem. Gradski kroničar će jednog dana napisati: Odbor za imenovanja naselja, ulica i trgova Zagrebačke gradske skupštine dana 8. prosinca 2011. uoči Dana ljudskih prava, koja simbolika, jednoglasno je odbio prijedlog za promjenu naziva Trga maršala Tita uz obrazloženje da je taj zahtjev neprimjeren, čak i nepristojan s obzirom na Titove zasluge u antifašističkoj borbi i stvaranju temelja za uspostavu Hrvatske države. Koji... Crvena banda! Crvena banda! Koji cinizam, koja simbolika. Da, Titove zasluge postoje za sve križne putove i Blajburg, za sve gole otoke, Stare Gradiške i Požege, za sve progone hrvatskih sveučilištaraca, kao i onih koji su se borili za opstojnost hrvatskog jezika, za sve privredne reforme koje su rezultirale egzodusom hrvatskog naroda u pečalbu. Povjesničari će reći što je Tito i titoizam učinio hrvatskom narodu u 20. stoljeću. I to će ostati zapisano budućim generacijama. Ali na nama je da danas svjedočimo kako je to bilo u životu svakog hrvatskog pojedinca koji je proživio Titovu eru, kako se ne bi moglo ponovno dogoditi da se u slobodnoj hrvatskoj državi, u slobodno izabranoj vlasti, u Zagrebačkoj gradskoj skupštini jednoglasno ne priznaje tko je bio Tito u životu hrvatskog naroda. Jer to je crvena banda! Da, on je stvorio temelje za uspostavu države, ali ne hrvatske države, kako se to navodi u obrazloženju SDP-ova odbijanja zahtjeva za preimenovanje trga, već je stvorio temelje za uspostavu Avnojevske države, koja je odredila okvir svog ponašanja nedvosmisleno iskazanim postulatom Moše Pijade još na prvom zasjedanju Avnoja u studenom 1942. u Bihaću, kad je rekao, citiram:
Potrebno je zato stvoriti toliko mnogo beskućnika da ovi beskućnici budu većina u državi. Stoga mi moramo da palimo. Tako ćemo postepeno proći kroz sve pokrajine. Seljak koji posjeduje kuću, zemlju, stoku, radnik koji prima platu i ima hleba, za nas ništa ne vredi. Mi od njih moramo načiniti beskućnike, proletere. Samo nesrećnici postaju komunisti, zato mi moramo nesreću stvoriti, mase u očajanje baciti. Mi smo smrtni neprijatelji svakog blagostanja, reda i mira. Tako je govorio ideolog Titova režima. Tako je Titov režim i živio. Da, radi provedbe u život ovakvog postulata Titove države, vršeni su progoni, vršene su likvidacije, oduzimana je imovina, uništena je sloboda svakog stvaranja i pokušavala se uništiti sloboda misli, a to se danas želi nazvati zaslugama. Zasluge su Titova režima. Da u hrvatskom martirologiju 20. stoljeća postoje upisana imena više stotina Bogu posvećenih osoba koje su, samo zato što su bili uz Boga i narod, mučeničkom smrću likvidirani. Zasluge su Titova režima. Da su tisuće i tisuće nevinih žrtava životima platili uspostavu te države koja je za sebe rekla da je smrtni neprijatelj svakog blagostanja, reda i mira. Zasluge su Titova režima da pripadamo generaciji koje su prva životna sjećanja vezana za progone UDBA-e, hapšenja, nepoznavanje očeva koji su bez suđenja živote provodili u Titovim samicama. Da, Titov režim je takovo svoje postupanje provodio do samog svog kraja. Nikada nije promijenjena njegova čud. Staljinov krvnik! Nisu stoga istinite tvrdnje titoista da je stvaranjem samoupravnog socijalizma dao komunizmu ljudsko lice. Naprotiv, u posljednjem desetljeću svoga života Tito je sa ovog trga i sjedišta Hrvatskog sveučilišta generaciju sveučilištaraca otjerao na robiju. Tada i u tom takozvanom samoupravnom socijalizmu, i to se sve u ime teorije klasne borbe, principa diktature proletarijata, a sve to isključivo i radi eliminacije ljudi opasnih za izgradnju tog društva. Sve je to prepoznala i Europa i to jasno izrazila u rezoluciji Vijeća Europe o osudi komunističkih zločina. Europa, u koju ulazimo za koji dan, smatra, iskazala je potrebu objektivne provjere što se dogodilo u totalitarnim komunističkim režimima koji su vladali. Skupština Europskog parlamenta smatra i prihvaća da žrtve zločina totalitarnih komunističkih režima zaslužuju sućut, zaslužuju priznanje za svoje patnje. Ta Europa smatra i prihvaća da pad komunističkih režima treba biti popraćen međunarodnom istragom zločina koji su počinjeni. Jer u suprotnom, vrlo je niska svijest javnosti o počinjenim zločinima. A samo svjesnost o počinjenim zločinima realan je preduvjet da se izbjegnu u budućnosti. Moralna je stoga obveza po rezoluciju Vijeća Europe od 25. siječnja 2006. da se objektivno provjere, dokumentiraju i istraže zločini komunizma koji su bez iznimke označeni masovnim povredama ljudskih prava, kolektivnim i pojedinačnim ubojstvima, mučenjima i prisilnim radom, povredama slobode savjesti, misli i izražavanja. Nažalost, hrvatski vladajući sustav, jer je protkan bivšim komunističkim kadrovima, privrženim komunističkom poimanju vladanja, nije poduzeo ništa da se izvrši ta obveza iz rezolucije 1481 Vijeća Europe. Zato nije iznenađujuće da nakon 20 godina postojanja u krvi stvorene slobodne samostalne Republike Hrvatske, odbor gradske skupštine njezine metropole jednoglasno odbacuje zahtjev za skidanje imena Tita sa ovog najljepšeg trga. To je crvena banda! Nije to samo vrijeđanje žrtava i izigravanje demokracije i prava i slobode. To je više od toga. To je falsificiranje povijesti. Jer grijeh neiznošenja istine je grijeh prema povijesti, prema budućim hrvatskim naraštajima koji bi se ovdje na Hrvatskom sveučilištu trebali formirati na istini i za istinu. A istina je ta
da je jugoslavenski komunistički režim svrstan među mega ubojice 20. stoljeća, da je Titov režim odnio preko milijun žrtava, da je po tom podatku deveti na listi svjetskih diktatora, svjetskih ubojica 20. stoljeća. Zar smo stvarno prisiljeni ime tog diktatora svaki puta izgovarati kad govorimo o sjedištu Hrvatskog sveučilišta, kad govorimo o sjedištu Pravnog fakulteta, kad govorimo o sjedištu Hrvatskog kazališta, muzeja, škola, akademija? Nemojmo to dopustiti. Protestirajmo, tražimo, govorimo istinu. Govorimo istinu o Titovoj diktaturi, mijenjajmo vlast. To smo dužni za buduće naraštaje. Kad se sjetim, suza krene, zamirišu spomene, svake stope rodnog kraja i narodnih običaja. Prepoznah ljepotu tvoju, što probudi ljubav moju. Kad sam s tobom, srce moje kuca jače, veliko je. Oj, Zagoro, lijepa li si, Slavonijo, zlatna ti si, Herceg Bosno, srce ponosno. Dalmacijo, more moje, jedna duša nas dvoje, pozdrav Liko, pjesmi budi tema za sve one kojih nema. Aj moj stroj i Zagorje, podignimo sve tri boje, zagrlimo se pred svima, neka vide da nas ima. Oj, Zagoro, lijepa li si, Slavonijo, Herce Bosno, srce ponosno. Dalmacijo, more moje, jedna duša nas dvoje, pozdrav Liko, Velebita. Taliba. Kao drugi govornik obratit će nam se profesor dr. Branimir Lukšić. Gospodin Lukšić je sveučilišni profesor trgovačkog i pomorskog prava. U 90. godinama obnašao je brojne visoke dužnosti. Bio je župan Splitsko-dalmatinske županije. Godinama istražuje komunističku represiju i autor je brojnih radova o ovoj temi. Bravo! Bravo. D-
Drage Hrvatice i Hrvati, poštovana gospodo, da je živ čovjek čije ime ovaj trg nosi, ako bismo uopće uspjeli doći na ovaj prosvjedni skup, mogli bismo doći samo jedan put. Nakon toga bi nas ili udomio Goli otok ili pokrila crna zemlja. Zar smo zaboravili da je čovjek čije ime ovaj trg nosi utamničio više od 100.000 političkih zatvorenika, 100.000 političkih zatvorenika, većinom Hrvata, čija je prosječna zatvorska kazna iznosila 4,5 godine po zatvoreniku. Zar smo zaboravili da su oni koji su se usprotivili diktatoru čije ime ovaj trg nosi i njegovoj totalitarnoj ideologiji odrobijali ukupno oko pola milijuna godina robije? Jesmo li zaboravili da je cijela Hrvatska umrežena masovnim grobišnim jamama u koje su po Titovoj naredbi komunisti bacali žive i mrtve žrtve bez suda i suđenja? Točan broj žrtava tih komunističkih zločina ostaće nepoznat, jer su egzekutori postupali s ljudskim bićima i njihovim posmrtnim ostacima kao s biološkim otpadom. Trebamo li se podsjetiti da je Titova vojska ušla u nebranjeni grad Zagreb i tu počinila monstruozne zločine, među kojima, da samo spomenem, onaj počinjen nad 16 do 18 godišnjim djevojkama iz ženskog đačkog doma na Preradovićevom trgu, koje su ubili. Zar da ovaj trg na kojemu se nalazi i danas mi nalazimo nosi ime čovjeka koji je odgovoran za genocid započet na Blajburgu i nastavljen u kolonama smrti koje su nakon toga uslijedile, u kojima su razoružani vojni zarobljenici, žene, djeca i starci najokrutnije mučeni i ubijani samo zato jer su pripadali hrvatskome narodu? Ono što stoji u već citiranoj rezoluciji Skupštine Vijeća Europe od siječnja 2006. godine o zločinima komunizma može se primijeniti na Tita i na njegov režim. Da, citiram, komunističke totalitarne režime bez izuzetka karakteriziraju teška kršenja ljudskih prava koja uključuju pojedinačna i kolektivna ubojstva i egzekucije, smrt u koncentracijskim logorima, izgladnjivanje, deportacije, mučenje, ropski rad i druge oblike masovnog fizičkog terora, progon zbog nacionalne ili vjerske pripadnosti, kršenje slobode, savjesti, mišljenja i izražavanja. Završen citat. I dok je poricanje holokausta u kojemu je od nacista stradao židovski narod kazneno djelo u demokratskim državama, u Hrvatskoj se sprječava saznanje o genocidu nad Hrvatima koji su počinili komunisti po zapovjedi čovjeka čije ime ovaj trg nosi, tijekom i nakon Drugoga svjetskog rata. Što više, sprječava se identificiranje i dostojno pokapanje žrtava komunizma, te najkrvavije utopije 20. stoljeća. Stoga rezolucija Skupštine Vijeća Europe traži da nakon pada komunističkih režima uslijedi istraga njihovih zločina i da se osude počinitelji, kao što je to bio slučaj sa zločinima nacionalsocijalizma. Poštovana gospodo, dragi moji Hrvati i Hrvatice, u Hrvatskoj to do danas nije učinjeno. Niti je posthumno osuđen čovjek kojega je znanstvenik Klaus Jacobi svrstao na 10. mjesto na listi svjetskih mega ubojica 20. stoljeća zbog 1.100.000 žrtava koje je dao pogubiti nakon završetka Drugoga svjetskog rata.
To graniči sa nacionalnim mazohizmom, poštovana gospodo, da se trgu daje ime čovjeka koji je odgovoran za najveći pokolj civila i ratnih zarobljenika u Europi nakon završetka Drugoga svjetskog rata. Titova Jugoslavija je izašla iz Drugoga svjetskog rata kao klaonica naroda, a nakon rata se razvijala na podlozi policijskog terora, straha, ideološke indoktrinacije i političke manipulacije. Uzmimo samo dva nasumce primjera. U samo 4 godine od 1981. do 1985. osuđene su 522 osobe po zloglasnom članku 133. Kaznenog zakona Jugoslavije zbog verbalnog delikta. Evo vam i drugi podatak. UDBA je još 1966. imala 1.300.000 dosjea o odraslim Hrvatima, otprilike o 67% odraslog hrvatskog stanovništva. Sve se to događalo pod glavnim nalogodavateljem čije ime ovaj trg nosi. Čuli smo, postulatori Titove beatifikacije rado ističu njegov antifašizam. Gospodo, istina je, Tito je bio antifašist, ali to su bili Staljin, Ceausescu, Mao Zedong, Pol Pot i drugi krvnici čovečanstva. Od 3 krvave totalitarne ideologije koje su harale svijetom u 20. stoljeću, fašizam, nacionalsocijalizam i komunizam. Komunizam je poubijao u svijetu nekoliko puta više nego fašizam i nacizam zajedno. Stoga nitko nema moralno pravo biti antifašist, tko nije istodobno i antikomunist. Bravo. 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 No, jedan od razloga neskidanja imena Tita na ovome trgu je zacijelo i fenomen novog jugoslavenstva, čiji je centar u Zagrebu, u brojnim političkim, društvenim, kulturnim, medijskim i drugim institucijama. Crvena banda! Duh toga novog jugoslavenstva se očituje u nastojanju da se velikosrpska agresija na Hrvatsku prikaže kao građanski rat, u pokušaju povezivanja na regionalnoj osnovi bivših republika Jugoslavije, u popustljivoj, čak podložničkoj politici prema Srbiji od strane vrhova vlasti u Hrvatskoj. Žalosno! Taj se duh filokomunističkog novog jugoslavenstva manifestira u Zagrebu i u činjenici da grad još uvijek ima trg žrtava fašizma, ali ne i komunizma. I da ovaj trg, jedan od najljepših u Zagrebu, trg gdje sam ja studirao, koje sam ja volio i svi mi sa pravnog fakulteta, nosi ime komunističkog zločinca. Novo jugoslavenstvo ne želi kritizirati čovjeka koji je do smrti bio protivnik samostalne Hrvatske države. One koji smatraju Tita simbolom demokratskog socijalizma treba pitati kakav je to demokratski socijalizam u kojemu su rezultati izbora bili poznati nekoliko mjeseci prije održanih izbora, a partijski bi kandidat dobio negdje između 105 i 110% glasova birača. Kakav je to demokratski socijalizam u kojemu si se usrećio ako si kazao što ne misliš, a upropastio ako si kazao što misliš, u kojemu je komunistička partija znala volju naroda i prije nego li je narod o tomu pitala? Kakav je to demokratski socijalizam u kojemu je bilo više špijuna i doušnika nego bolničarki, u kojemu se u političkim sudskim procesima obrana uvijek slagala
sa tužiteljstvom. Drage Hrvatice i Hrvati, ovo je skup manifestacija građanske hrabrosti demokratske Hrvatske, izraz želje hrvatskoga naroda za istinom i pravdom. Pozivamo od ovdje Hrvatsku vladu, Hrvatski sabor, predsjednika Republike Hrvatske, gradonačelnika... gradonačelnika grada Zagreba i gradske vijećnike, da pogledaju istini u oči i da uklone s ovog trga ime ratnog i poslijeratnog zločinca Josipa Broza Tita. Bravo, bravo. Ovaj trg, simbol hrvatske kulture i visokog obrazovanja, u čijoj je blizini početkom 70. godina prošloga stoljeća čovjek čije ime ovaj trg nosi brutalno ugušio studentske krikove za slobodom, ne smije nositi naziv toga istog komunističkog diktatora koji je uspio umrijeti, a da nije položio na zemlji račun za svoja zlodjela. Crveni fašizam! To je bio crveni fašizam! Jer, kako je rekao Starčević, pošten narod ne smije poštovati svoga tlačitelja. Stoga, drage Hrvatice i Hrvati, ako želimo odstraniti ljagu sa sebe i ne vrijeđati žrtve čiju je smrtom skrivio, skinimo s ovoga prekrasnoga trga srca grada Zagreba, barem sada, kad ulazimo u Uniju demokratskih naroda Europe, ime čovjeka koji je na 10. mjestu najvećih svjetskih megaubojica od 20. stoljeća. Njegova je komunistička Jugoslavija otišla na smetlište povijesti. Vrijeme je da joj se tamo i on pridruži. Hvala. Gospodinu profesoru doktoru Branimiru Lukšiću. A sada nam se prema programu trebao obratiti gospodin Zvonimir Hodak, no nažalost morao se ispričati. Obratit će nam se stoga gospodin Ante Beljo. Gospodin Ante Beljo morao je Jugoslaviju napustiti 60. godina. Tijekom dugih godina iseljeništva bio je angažiran na prosvjetnom, kulturnom i političkom polju. Autor je jedne od prvih dokumentacija o Blajburgu, tiskane 80. godina na engleskom jeziku. Godine 1990. bio je među prvima koji su se vratili kako bi stvarali državu. Bravo. Dragi prijatelji, dame i gospodo, drago mi je da ste se okupili u ovako velikom broju u vrijeme kad se obično dugi vikendi spajaju i kad je vrijeme izuzetno fino za vrtove i vinograde. Vi ste došli ovdje zbog jedne izuzetno važne stvari, da se konačno počne vraćati dostojanstvo hrvatskog naroda. Ja sam spremio jedan kraći govor, ali nastojaću ga napraviti još kraćim i nastojaću ne ponavljati ono što je već izvrsno rečeno. Nastojaću se osvrniti samo na ono što možda nije još dorečeno. Ulicama i trgovima svih velikih gradova u svijetu prolazile su i prolaze svakodnevno velike skupine najrazličitijih ljudi, različitih zanimanja i karaktera, onih dobrih koji siju dobro i onih zlih koji siju otrov, mržnju i zlo. U povijesti su i jedni i drugi dobili primjereno mjesto, ali imena ulica i trgova dobili su samo oni
koji su svojim radom i životom sijali dobro i postali svjetli primjeri i uzori za generacije koje dolaze. Tito zasigurno to nije bio, niti može biti. Bio je Hrvat samo onda kad je trebalo ubijati i uništavati Hrvata. Bio je jugoslavenski komunist onda kad je trebalo uspostaviti komunističku Jugoslaviju. Veliko zlo za sve narode koji su bili u njenom sastavu. Bio je antifašist, ali ujedno i komunistički diktator, što je samo naličje jedne te iste fašističke ideologije, samo drugog predznaka, koja je istima ponekad i još okrutnijim metodama uništavala svoje političke i ideološke protivnike. Demokratski antifašizam je nešto sasvim drugo od komunističkog antifašizma kojim su se dičili i Staljin i Tito. Oni su na taj fašizam uspjeli nakalemiti komunističke diktature. Zbog toga istinski evropski antifašist de Gaulle, vođa francuskog otpora, nikada nije primio Tito. Nema zla koje je procesuirao sud u Ninbergu za zločine u Drugom svjetskom ratu ili onih zala koje se navode u deklaraciji Ujedinjenih naroda o ljudskim pravima ili zločina o kojima se danas raspravlja u Hagu, a da ih Tito nije počinio. Genocidno, zločinački, okrutno, demokratski antifašizam je zlo, nedemokratski antifašizam. Činjenica je da se jugoslavenski komunisti, da su jugoslavenski komunisti zatvarali i ubijali hrvatske iskrene antifašiste. Sotonski su uništavali ne samo svoje političke i ideološke protivnike, nego i sve one za koje su posumnjali da bi to mogli postati. Uništavali su i duhovno i fizički, koje ne bi duševno slomili, uslijedila bi im fizička likvidacija. Metode mučenja su bile izrežirane i provođene po najmonstruoznijim metodama koje poznaje povijest ljudskoga sadizma i zloće, a specijalnost je bila u tome da su ih zatvorenici sami provodili jedni na drugima uz upute i kontrole isljednika i ubačenih doušnika u stilu zatvorskog samoupravljanja. Pri tome su nastali posebni nazivi koji su imali svoje specifično crne sadržaje kao špalir, revidiranje stavova i tako dalje. Ne bi više o Titovim zločinima, jer su oni danas svakome u Hrvatskoj poprilično znani. O njima je od 90. godina pa do danas napisano tisuće knjiga i podignuto stotine spomenika njegovim i njegovih suradnika žrtvama. Pitanje je danas, otkuda tolika upornost pojedinim grupacijama u Hrvatskoj protiv promjena imena trga i koja je to politička platforma koju oni danas zastupaju i koju žele provoditi u hrvatskom demokratskom društvu. Stvaranje samostalne hrvatske države na platformi opće hrvatske pomirbe podrazumijevalo je se demokratska i pluralistička Hrvatska u kojom poštivanje ljudskih prava svakoga pojedinca i civilizacijskih normi 21. stoljeća treba biti kao najveće dobro sviju, a ne parcijalno, stvarno ili imaginarno dobro pojedinih grupacija u društvu. Do tog stupnja očito do danas nismo stigli. Tko i kako može to promijeniti? Mi koji uporno prosvjedujemo ovdje na ovome trgu i koji se nećemo umoriti sve dotle dok ime ovoga zločinca ne bude skinuto sa ovoga trga. Ali i onih među nama koji u ovoj našoj samostalnoj Hrvatskoj i demokratskoj, ne može niko poreći da nije, koju smo tako krvavo stvarali,
čine jedan veliki grijeh propusta, a to je oni, to su oni koji ne izlaze uporno na izbore i oni koji našim političkim protivnicima uporno daju po dva svoja glasa prilikom svakih izbora. Oni su krivci što ime ovoga trga stoji još uvijek ovdje. Oni. To je žalost. Pozovimo ih na savjest, na demokratsku odgovornost prema sebi, prema ovoj Hrvatskoj, prema žrtvama koje su date za ovu Hrvatsku i prema pokoljenjima zbog koje je ova Hrvatska stvarana. Krču! Bravo! Hvala ju! Drugi naš veliki adut su asocijacije kojima Hrvatska pripada i koje imaju određene vrijednosti koje trebaju biti poštivane i čuvane od svih članica i unutar njihovih država. To su Opća deklaracija Ujedinjenih nacija, deklaracije NATO saveza i Evropske unije koje mi postajemo članovi. Tražit će i oni, a i mi od njih moramo tražiti da se te norme i deklaracije i rezolucije počnu poštivati i provoditi u praksi i u Hrvatskoj, a ne samo od vlasti ove zemlje deklarativno prihvaćati i potpisivati. Na kraju, ipak hrvatski gradovi su oni koji trebaju urediti svoju državu, hrvatski građani su oni koji trebaju urediti svoju državu po svojoj mjeri. Ovo je naša hrvatska država, trebamo zasukati rukave kao što to rade ljudi u drugim demokratskim državama po svijetu i urediti je onako kako nam odgovara. Jadan je onaj narod čiju kuću uređuju drugi, a naše vlasti uporno pozivaju sve one iz susjedstva, bližeg i daljeg, da uređuju našu kuću bez nas i često protiv nas. Hvala. Krug za trg uputio je pismo strankama i političkim listama koje će se natjecati za mjesto u Gradskoj skupštini na lokalnim izborima za 2 tjedna. U Gradskoj skupštini se donosi odluka o imenima trgova i ulica. Stranačke čelnike pitali smo koje je njihovo stajalište o imenu ovoga trga. Evo odgovora. Sljedeće stranke i liste žele da ovaj trg i dalje nosi ime maršala Tita. Dakle, vole i cijene Tita. To su SDP, a imamo izjavu nezavisne liste
Milana Bandića da će i oni biti za promjenu ako se postigne konsenzus i da će predložiti da se trg... I da će predložiti da se trg zove trg Franje Tuđmana, ali ta... Ali ta obećanje je pod uvjetom, dakle pod uvjetom, bezuvjetno obećanje dali su HDZ i sve pravaške stranke, HSP, HČSP, HSP dr. Ante Starčević, također i lista Ante Golema, lista Antuna Mateša, obiteljska stranka i lista Hrast. Ljubimo ih, bravo! Mi ćemo glasovati za one koji su za promjenu imena. Boga molim, pivajući kamenu i draći. Croatio, kamater te volim, umorna si, samo mi ne plaći. Sve ću pisme pokloniti tebi, sve žardine neka mi te kite. Croatio, iz duše te ljubim, ja te volim ka imati dite. Croatio, iz duše te ljubim, ja te volim ka imati dite. Još se sićam onih riči, što mi uvijek priča čača. Nemoj, sine, nikud ići, tvoj je kamen, maslina i drača. Nek te rani gora kruva, kapija vina zrno soli. Nek ti kuši bude sina, al Hrvatsku sine voli. Bivati slavuji, svirat će ti moje mandoline. Svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš voljeni moj sine. Svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš voljeni moj sine. Još se sjećam onih riči, što mi uvijek priča čača. Nemoj, sine, nikud ići, tvoj je kamen, maslina i drača. Nek te rani kora kruva, kapija vina zrno soli. Kušin bude sina, al Hrvatsku sine volim. Neki kušin bude sina, al Hrvatsku sine volim. Evo ovom opomenom, al Hrvatsku sine voli, zahvaljujemo se i završavamo ovaj naš skup. Hvala vam lijepa da ste došli, hvala vam od srca i nadam se da ćemo se vidjeti
ovu subotu, znači sljedeću subotu, 11. ovog mjeseca, na Blajburgu. Sveta misa počima u 12 sati, a u 11 sati počima procesija. Pa nadam se da ćete u što većem broju doći u Blajburg i odati dužno poštovanje prema svima koji su poginuli, koji su ubijeni i nastradali. Hvala vam lijepa od srca još jedan put. Hvala i vama svima! Hvala vam! Hvala vam! Merci! Vi ste došli podržati ovaj skup danas, Krug za trg. Recite mi kako ocjenjujete ovogodišnji 7. skup? Ocjenjujem ga dobro. U međuvremenu ovdje možete vidjeti jedan dio Zagreba koji se ovom trgu protivi. Dakle, ne radi se o jednoj maloj šaci nekih ekstra desničara. Ja isto nisam za desnu opciju, nego za državotvorno. I osobno mislim da ljudi ovog tipa, kao što je maršal Tito, stvarno ovdje nemaju pravo da se zovu ulice, trgove, škole ili slične stvari po njima. Recite mi, na temelju čega to tvrdite? Da li ste proučavali knjige ili vas je neko o tome poučio? Jesam, naravno da proučavao sam knjige. Slušao povijest, učio isto od roditelja koji su me educirali kad sam bio mali. Osim toga, sve činjenice su tu, sve činjenice jesu manje više dostupne kad se traže. Naravno, trebate provjeriti naše izvore, hrvatske izvore, trebate provjeriti strane izvore. Jednostavno, taj broj žrtava koji se dogodio ne može se sakriti. I podaci su tu. I bilo bi stvarno lijepo da jednom na temelju tih podataka i postupimo i stvarno da se riješimo toga. Jednu stvar želim isto ovdje reći. Kao što je ustaški režim imao svoje logore, to ne poričem, kao što su se tamo događale strašne stvari, tako su se iza toga, nakon rata, u miru, do kraja Jugoslavije događale iste takve stvari ovdje u Hrvatskoj. I to je neprihvatljivo. To jednostavno mene vrijeđa kao ljudsko biće. Na toj razini, zbog toga sam ja došao ovdje podržati ovaj skup. Hvala vam lijepa. Molim. Recite mi, da li je još dovoljna kritična masa političara sazrela da na temelju činjenica donese odluku o promjeni imena ovoga trga? Sudeći po sastavu koji smo danas čuli, kritična masa političara nije u Zagrebu. Ali što smatram da je dosegnuta kritična masa naroda koji će, ja mislim, bit će vruća jesen i mislim da će to biti odlučujuće, a ne sa strane političara. Jer oni su prevrtljivi, sutra se mogu promijeniti na drugu stranu. Ali kritična masa nezadovoljstva i gladnih je dosegla tu mjeru da ja vjerujem da će u jesen biti s te strane prišiljeni nešto mijenjati. Evo, hvala vam lijepa. Poštovanje, s nama je gospođa Milka Gojčeta, inače poznata operna pjevačica. Danas ste došli podržati ovaj skup. Kako ga ocjenjujete i jeste li zadovoljni? Ja sam zadovoljna organizacijom skupa. Drago mi je da su se pojavili i novi govornici koji imaju šta reći, koji imaju povijesno u ovom narodu šta reći. Međutim, ja moram priznati da sve manje vjerujem da će se za života ove generacije koja je jako profitirala u Titovom režimu, da će se za života mijenjati ovo ime Titovo. Ali moramo se nadati. Nadamo se i svake godine, dok god budem mogla, ću doći dati podršku. Ovo će vjerojatno gledati neke sadašnje, a i neke buduće generacije. Šta bi im poručili, za šta da se zalažu da nadalje? Da se zalažu za pravdu i za istinu u ime ljubavi prema narodu, prema Bogu, domovini i obitelji. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Dobar dan, s nama je gospođa Maja Runje, koordinacija građanske inicijative Kruga za trg. Toplo je pozdravljamo. Evo, ove godine ste, tu sad stojimo baš kod Zdenca života, suprotstavili Zdencu života, Zdenac smrti. Možete nam opisati kako je došlo do te ideje? Htjeli smo pokazati da
Tito nije progonio ljude samo 45. i 46. godine, kao što se ponekad u javnosti misli, nego da je to bio represivni režim koji je zatvarao i progonio ljude tijekom on. Dakle, Tito je odgovoran za progone ljudi i kršenja svih ljudskih prava tijekom svih godina svoje vladavine. Zdenac ili bunar smrti, koji je kao kontrapunkt zdencu života, napravili smo od križeva. Na svakom križu je ime jednog mladog čovjeka koji je likvidiran u zatvorima. Dakle, ljudi koji su bili politički zatvorenici ne samo da su podnosili teške patnje i mučenje u zatvorima, nego je jedan dio njih, nekoliko stotina njih, ubijeno. Mi poznajemo najbolje Staru Gradišku i Lepoglavu. Poznato je da su se ubojstva događala i u drugim zatvorima, osobito naravno na Golom otoku. Ali ovi zatvorenici, mladići, koji su željeli Hrvatsku i demokraciju, stradali su u Lepoglavi i u Staroj Gradiški. Hvala vam lijepa. Recite nam, koji su daljnji planovi građanske inicijative Kruga za trg? Građanska inicijativa Krug za trg neće odustati od svojih zahtjeva. Mi to uopće ne možemo. Mi smo pogođeni ljudi, dakle, naše biografije su naša motivacija. Među nama su braća, sestre, djeca, onih koji su na najbestijalnije načine ubijeni tijekom komunističkog režima. Osjećamo sada da imamo i podršku u Europi, sve više institucija koje se bave ovim pitanjem. Nedavno nam je podršku primjerice dao njemački predsjednik Joachim Gauck, koji kaže da treba dalje raditi na suočavanju s komunističkom prošlošću u Hrvatskoj, a i u Vijeću u parlamentu Europske unije postoje sada već ozbiljna velika tijela, platforma europskog sjećanja i savjesti primjerice, koje se bave ovom teškom problematikom. Evo, hvala vam lijepa i hvala na radu inicijative. Evo, želimo da se zaista vrlo skoro dođe do ostvarenja cilja građanske inicijative Kruga za trg. Hvala lijepo. Hvala vam puno. Dobar dan. Današnju inicijativu došao je podržati predsjednik obiteljske stranke, gospodin Martin Knezović. Evo, ova inicijativa Krug za trg traje već 7. godinu. Obiteljska stranka je nekih 4 godine na političkoj sceni i koliko mi je poznato, članovi i stranka je od svojih početaka podržavala ovaj skup. Kako ocjenjujete rad inicijative Krug za trg i kako ocjenjujete današnji, dakle, sedmi skup? Obiteljska stranka je zapravo, odnosno ljudi iz obiteljske stranke, osobito gospodin Ivica Relković, je izuzetno doprinio uopće osmišljavanju Kruga za trg i on je bio jedan od glavnih organizatora prvog Kruga za trg. Prema tome, obiteljska stranka je na jedan način, dakle, preko svog bivšeg predsjednika, ali i ja sam bio tu već od samih početaka Kruga za trg, tako da smo mi samo praktično nastavili, kada smo se oformili kao stranka, nastavili smo ono što smo kao pojedinci, odnosno određene udruge koje su prije bile, prvenstveno udruga HOD, ali i udruga GROZD, u kojoj smo tada bili aktivni, u to vrijeme je imala izuzetan utjecaj na formiranje, na osmišljavanje Kruga za trg i, evo, velim, na ovaj način mi nastavljamo tu djelatnost i svakako obiteljska stranka u svojim temeljima ima taj ne samo antikomunizam, nego protivi se svakom totalitarizmu, svakom uništavanju čovjeka, svakoj manipulaciji čovjekom i štiti hrvatske nacionalne interese. Hrvatski nacionalni interes je svakako oslobađanje od tog tereta koji je komunizam nanio na hrvatski narod i pod kojim hrvatski narod teško stenje još uvijek. Gospodine Knezoviću, hvala vam lijepa. S nama je gospođa Anđa Lovrić, organizatorica, jedna od članova organizatora inicijative Građanske kruga za trg. Kako ocjenjujete današnji skup? Evo, već 7. godinu se održava ovdje na Kazališnom trgu, odnosno trgu određenog zločinca. Očito je da ljudi nisu dovoljno svjesni da ne možemo naprijed dok se ovakve stvari ne srede. Što mislite shodno tome da je potrebno napraviti kako bi se ta osjetljivost javnosti povećala za ova pitanja? Mislim da svi trebamo raditi. Svi. Svi. Da svatko pođe od sebe. Mi smo poprilično komotni.
duhovno lijeni, svaka čast, jel, onima koji doista svakodnevno rade na sebi i duhovno, ali onoliko koliko ja vidim iz promatrajući svoju generaciju, još uvijek tu postoji jedan hedonizam i to što je najgore zahvaća i katolike, taj jedan, kako je netko nazvao, duhovni hedonizam. Bitno je da je meni lijepo, da sam ja zadovoljan. Otići ću tamo na taj i taj seminar zato što ću ja imati koristi od toga, zato što ću nešto dobiti tamo, duhovno. Jel? To je u svakom smislu dobro, ali je li to broj jedan u ovoj našoj situaciji? Mi ako se ne budemo društveno angažirali, ako ne budem vidjela koje su potrebe onoga koji je do mene, misleći na sve potrebe, ne samo materijalne, nego i duhovne, tad mi možemo govoriti o stvarnom kršćanstvu, stvarnim vrednotama. Jer ja bez drugoga što mogu? Evo, hvala lijepo. Nadam se da će ova poruka doprijeti do što više ljudi koji će, nadam se, u većem broju doći podržati ovaj skup sljedeće godine.